Sjaj bića njegova, razmatranja o milosti. Marija Valtorta. Peto poglavlje. Zašto je nužno živjeti u milosti? 10.10.1943. Govori Isus. Jedna od najopasnijih nerazboritosti i možda najčešća među ljudima jest obećati bez promišljanja. Kolika li samo obećanja daju ljudi s nepromišljanjem prije da ih potom s lakoćom uopće ne održe? I kolika zla odatle dolaze svijetu? Sveti zavjeti koji se ne vrše kad jedna osoba zaniječe zvanje koje je slijedilo nakon prve misli što se rodila u pameti, zamjenjujući jednu osjećajnost srca sa zvanjem od Boga, bračna sjedinjenja prometnuta u svetogradna razjedinjenja, jer pred stvarnošću suživota onaj slabiji i nepromišljeniji od te dvojice postaje krivokletnik. Razočaranja nanesena prijateljima koji su vjerovali vašem obećanju i što je najteže svjetska uznemirenja prouzročena od nerazboritih nepromišljenih upravljača koji kao neograničeni gospodari svojih naroda obećavaju u njihovo ime saveze, koji se zatim pretvaraju u krvoprolića za njihove narode i za druge, bilo što obvezuju podložnike da se bore za saveznika ili zato što sa smjelom krivokletnošću raskidaju već sklopljeno savezništvo koje je već nemoguće održati i postaju neprijatelji. Kako može čovjek obdaren višom inteligencijom, direktnim darom od Boga, raditi s tako bestijalnom nepromišljenošću, jer je u njemu povrijeđena ili se sasvim utrnula snaga duha s grijehom koji oduzimlje milost? Ajde Mario, pogledajmo zajedno epizodu o Herodu koji je dao odrubiti glavu mome rođaku i preteći. I pogledajmo je kroz moj način gledanja, tako različit od gledanja ljudi. Mnogo se s propovjedaonica mojih crkava govori o ovoj epizodi. Ali komentatori, nepromišljeni kao i sami Herod, zaustavljaju se na onom non licet, nije dopušteno, i ne izvlače iz epizode drugih pouka tako korisnih dušama. Marko, 6. poglavlje, 21. do 27. redak, govori kako je Herod bio žrtva vlastite nepromišljenosti. Pokrenut sjetilnom dopadnošću, obećaje djevojci da će joj dati sve što zaište. I kaže evanđelist da nakon što je saznao što traži, da se razžalostio, jer je unutrini Herod poštivao mog rođaka, čiju je herojsku svetost i nadnaravnu inteligenciju spoznao, te se njoj utjecao da bi bio rasvjetljen. Ali dano obećanje treba održati, naročito ako je to obećanje kralja koje je dao pred čitavim dvorom. I glava najsvetijeg među ljudima, jer je posvećen prije rođenja, zagrljajem nositeljice Boga, moje presvete majke, pune duha svetoga, pade zbog bezumne zakletve kralja. Zašto je Herod mogao to učiniti? Jer milosti više u njemu nije bilo. Sotona ga je držao zahvaljujući grijehu. I kada Sotona drži jednoga čovjeka, taj čovjek je slijep i gluh za svjetla i glasove Duha Božjega, koji je nadahnitelj dijela ljudi i savjetuje samo dijela pravde i svetosti. Vidite li nužnost, velim nužnost življenja u milosti? O ljudi koji se toliko mučite da steknete i da sačuvate bogatstva koja propadaju, kako se ne brinete da uščuvate ovo golemo nadnaravno bogatstvo milosti u vama. Milost koja vas drži u kontaktu s Bogom i hrani vas svojim svjetlima kao što jedna majka kroz vlakanca tijela koja ga sjedinjuju s njom u svetom krilu hrani dijetešce koje se ima roditi. I doista vi ste djeca koja se imaju roditi na život neba. Taj život o kojemu govorim
Nije to ovaj život kojega živite na zemlji u ovom smrtnom danu. Ovo je samo oblikovanje vašeg budućeg života kao vječnog življenja. Ljudska egzistencija je poput nošenja majke koja vas oblikuje da vas dadne svjetlosti, istinskoj svjetlosti, a ne siromašnoj, zamračenoj svjetlosti ove zemlje. Ja vas nosim u sebi kao majka koja oblikuje svoje stvorenje. Okružujem vas i zaštićujem samim sobom. Hranim vas svojom hranom da vas besmrtne rodim u onom času koji vi nazivate smrću, a nije drugo do prijelaz. Prijelaz iz stanja nedovršenosti u dovršenost. Od odvojenosti u ograničenom prostoru u neograničenu slobodu. Od tmina u svjetlost, od zapriječenih milovanja u potpuni zagrljaj duše sa svojim roditeljem. To je ono što vi nazivate umiranjem. Vi koji sa svojim oholim znanjem još ne znate dati pravo ime stvarima i poput djece od nekoliko godina nazivate stvari pogrešnim imenima. Ja vas želim poučiti što je smrt i koji su to mrtvi. Smrt je odijeliti se od Boga, poput djeteta koje se prije vremena odvaja od maternice i trune u tijelu koje ga s bolju izbacuje. Mrtvi su oni koji se, jer su tako izbačeni, ne razlikuju od lešine jedne životinje koja se raspada na suncu i kiši uzduž zemaljskog puta kao predmet koji prolaznika pobuđuje na odvratnost i gađenje. To je smrt i to znači biti mrtvi. Grijeh je uzrok koji vas odvaja od Boga i pravi od vas jedno gnjilo i skvareno tijelo, hranu Sotone koji vas je otrovao da vas razdere, plijen njegove gladi kao razderača duša i neprijatelja Boga, stvoritelja duša. Kako je mogao i kako može duh svjetla i ljubavi biti vođa Herodu i mnogim Herodima kojih je uvijek na zemlji kada ih njihov grijeh čini otrgnutima od Boga? Uistinu vam govorim da je temeljni uzrok svih zabluda koje se počinjaju na zemlji grijeh koji odvaja čovjeka od milosti. Živite u milosti ako ne želite griješiti. Tada poput mališana zaštićenog od ovoja majke, hodate kroz mjene ove zemlje i ne padate u zamke svijeta i gospodara svijeta, koji je zanijekao svetog i istinskog gospodara koji je Bog. Tada ja, triput sveta krv, cirkuliram u vama i hranim vas sobom, tako da moj i vaš otac, privinjujući vas na svoje grudi, ne postupa više s vama kao s djecom Adamovom, nego vas zove sinovima, sinovima kao mene, njegovu riječ, jer krv riječi je u vama i grleći vas, otac sveti grli svog vlastitog sina koji je postao čovjek da vam dadne život. Tada vas vječni duh pozdravlja na ulasku u život svojim bljeskovima svjetla, jer prepoznaje u vama dio sebe koji se vraća božanskom izvoru od kojeg je proistekao. Oh, svetog li i sretnog dana vašeg rođenja za nebo. Oh, dana za kojim Bog jedan i trojstven žudi da vam svane. Oh, blaženstva koje sam pripravio ljudima. Ustajte, preljubljeni moji. Život zemaljski je vrijeme koje vam dajem da biste rasli u istinskom životu. Ima koliko bilo dugo i mučno, to je čas koji bježi u odnosu na moju vječnost. Vječnost koju vam obećajem i koju čuvam za vas. Radost koja vas očekuje je neizmjerna kao i slava Božja.